Misije Mr. Girla. Predstavljamo model Ana Maria sa dometom 222 km. Moderan i ekonomičan automobil koji je idealan za svakodnevnu vožnju. S jednim punjenjem omogućava domet do 222 km što je praktičan izbor za svakodnevne potrebe. Automobil postiže maksimalnu brzinu od 100 km/h. Zahvaljujući tihom radu i niskim troškovima održavanja predstavlja odlično rješenje za vozače koji traže pouzdano i ekološki prihvatljivo prijevozno sredstvo. Cijena 10.999 eura. Ako navedete medij gdje ste vidjeli reklamu, cijena je 7.999 eura, što je ušteda od 3.000 eura. Ne brinite, vaša uplata vozila je osigurana sa najvećim mogućim bonitetom tvrtke Mr. Girla. Ma šta bilo, uvijek biram Mr. Girla.